Ja sam postao dopisnik televizije Beograd 1968. godine. Moje dopisništvo se svrstava i smještava u ovo koferče ovdje malo. Ja vas najljepše molim da pogledate, da ne bih ja više pričao. Mislim da mi je drago da sam ovdje, da je naše dopisništvo izvanredno, jedno od najboljih na području Srbije, da izvinem kolege. I zahvaljujem na pažnju.